Obilazeći mjesta gdje se peku pečenice za nadolazeće božićne praznike, zaustavi se kod porodice Bogdana i Slavice Rodić. Počo, kako zovemo Bogdana, je dugogodišnji moj prijatelj. Ratni vihor doveo ga je iz Krajine u Modriču. Bilo je teških trenutaka, ali vrijedan kako je i on i supruga, mnogo toga su postigli, skućili se, imaju dvoje djece, troje unučadi. Bočo, čestitam današnji dan i Badnjicu i božićne praznike. Hvala ti kolega, živio, vesel bio i tebe, Bogu da sve najbolje i tebi svoje porodice. Znači, peče se. Evo, peče se, hvala Bogu. Da, da, Badnjica pečemo, pečenicu, jagnje. Možda više to volimo, pa pečemo najviše jagnje, činom. Daj mi reci, znaš šta me interesuje. Jeste. Prije rata ti izašao iz Krajine gdje je bio poznat komunistički kraj. Je li se peklo i tada za Božiće, pečence za Badnjicu? Mada mnogi kažu nije se smjelo, ja se ne slažem s tim. Jesi ti pekao i prije rata? No, to peklo, ja i otac, dvoje pekli za Božić, za Slavu. Moj otac onaj, i mi smo to radili. Ako nam jajce, Tito se tu zatitio, a nam nije branio na, da pečemo to naših da, i da proslavljamo. I on je nekad dolazio nama na Božića, najdođe onaj. Ja sam to mislijel, da ovi lažu koji kažu da nije. Ovi lažu koji kažu da nije smjelo se, samo nisu htjeli, jer ti nije prošli. Ko nije htio, tako je to. A jesi primijetio sada, da je sad primijetio ti koji nisu smjeli, sad su veći Srbi od nas viju. Tako je, sad su veći Srbi. A što to sad? Pa tako se krenulo, radi politike neke, radi sebe, radi svoj interesa. Hoćemo pritvori sad. Pritvori slobodno. Jel ti znaš kada je gotovo? Pa kako da ne znam? Znači, uigran si pravo. Tako je, pa. Pa jedno sve pečemo godinama i za lov, kad smo išli za Slavu Đurđevdan, za sve pečemo. Bebe, reci, vi ste došli iz daleke krajine, snašli se u Modriči. Kakvi su narodi ovo koji se zateku u Modriči? Jesu dobri? Pa da krenem kako ko dobri, kako u svakom životu ima kukolja. Osim neki, mene kao najbolji, jel? Pa ti kao najbolji, ja. Na, ti i Mađar, mislim. Jedni znači, najbolji. Bez Mađara ništa. Pa ništa, ja. Ali ima svaki koji kod nas. Daj mi reci, jesi navikao se bez unučadi, troje njih provesti kod tebe, koliko vremena, 3 mjeseca skoro? 2,5 mjeseca bili. Sad su opet u Australiji. Opet u Australiji, teško mi pada, malo sam navikao, ali mi je teško, stalno se čujemo i gledamo slike i pričamo sa njima. A ja nek su živi i zdravi, to je bitno. Jesi. Bože, hoće meni zapjevati tako? Pa može meni zapjevati. Da ti, koji ćemo, šta misliš, ono, da smiješ tuđim ženama, da to smijemo? Ajde, može. Ja sam išao i opet ću ići tuđoj ženi, oj tuđoj ženi, pa šta bude meni, pa šta bude meni. Dobro, prijatelju moj, još jednom sretni praznici. Hvala također i tebi. Da budete živi i zdravi, i ti, i tvoja porodica, jes, i svi. I svi. Da se da pazimo, ne zavađamo se. Da budu dobri odnosi, da budemo sa svima dobri, ako Bog da... A najbitnije, smo li ti u političku opciju uvijek isto, jel? Jesi. Sad nećemo reći kojoj. Ne, nije bitno ja, a mislim da sve narode dobri i sve narode poštujemo i cijenimo svoje i volimo i svi su ljudi dobre volje dobro došli. Živ i zdrav je Bog će bio. Veselo bio, živio ti vam.